Izmišljena afera, vidjeli ste da su bile, da su ovdje bili uključeni akteri oporbenih stranaka, prije svega Mosta. Mislim da je ovo veliki poraz upravo Mosta, koji je sofističkim metodama, izmišljanjem aktera, ali koji je zapravo, i kako smo vidjeli, bio i uključen preko savjetnika ministra gospodarstva. Dakle, sve smo to pratili i vidjeli smo. Prema tome, ako je netko bio uključen u aferu, ako je afera bila, onda je to afera Mosta. A što je po vama izmišljeno, ako smo čuli snimke, vidjeli smo na Splitu, koji dio se čini da vama izmišljeno? Ne, pa govorite, afera, mislim, vezano za, hoće se nametnuti teza da HDZ ima nešto s tim. Ovdje je razotkrivena afera koja je vezana uz Most, a ne uz HDZ. Prema tome, predsjednik vlade ispravno postupio kada je razriješio najprije savjetnika Lovrinčevića. Pa ako su imali uvjerene da nije bilo afere koja je povezana sa Mostom, zašto je onda najveću cijenu platio vašim ministrima? Zašto je otišao da? On je o tome sve rekao. Pa pitamo sam vas, evo, vi isto ponavljate afere za HDZ, nema HDZ u ministrima. Pa nema afera, svatko je... On je rekao da ima političku odgovornost, pa sam je rekao. Pa ako ima političku odgovornost, on nije dao ostavku razriješiti. Ja sam vam rekao što mislim o tome, predsjednik vlade je rekao, mi smo, dakle, evo, uskoro ćemo imati, nadam se, novog ministra, kad ga potvrdi Hrvatski sabor, tako da idemo dalje.